ostale knjige za koje bi svjetske knjižnice dale čitavo bogatstvo. Krajevačke inkunabule u Vukovaru, koje je uspješno restaurirao ekspert Mitina čelu s filmom Beka Cvokner. U Vukovarskom samostanu je još Padar Frkin podijelio knjige po različitim zbirkama. Tako da je najvrijednija zbirka zbirka inkunabula, zatim zbirka hrvatskih rijetkih knjiga, zatim jedna relativno mala zbirka srpskih i slovenskih rijetkih knjiga, onda je tu zbirka koja se tematski odnosi na Vukovar, te knjige su vjerovili vukovarskih autora ili su tiskani u Vukovaru ili se tematski odnose na Vukovar, te zbirka Vukovarijenza. A nakon toga su knjige raspoređene po vremenskim razdobljima, da je posebno zbirka 17., 16., 18., 19. Mi u obradi koristimo sustav Trolis, gdje i predmetno obrađujemo građu, pa se građa na internetu može potražiti ne samo po tim zbirkama, nego po predmetnicama koje odredimo za svaku pojedinu jedinicu. Može se pretražiti prema imenu autora, prema imenu naslova ili prema bilo kojoj riječi koja se nalazi u naslovu